Uvijek ćemo imati Portugal. Od ponora do svjetskog trona naslov je nove knjige Sanjina Španovića, koja na više od 150 stranica i kroz 20 sugovornika iz redova nekadašnjih rukometnih reprezentativaca i trenera donosi priču o tome kako je Hrvatska došla do titule svjetskog prvaka u rukometu. U Pulskoj gradskoj knjižnici održana je promocija knjige koja je prava poslastica za sve ljubitelje sporta. Riječ je o drugoj knjizi Sanjina Španovića, čija je tema Zlatna medalja, koju su hrvatski rukometaši osvojili na svjetskom prvenstvu 2003. godine. Autor knjige kaže da ovakav scenarij ne bi napisali ni u Hollywoodu. Naglašava da su knjigu zapravo pisali sami igrači te zime na svom putu od samih priprema preko razočaranja na početku do senzacionalnih pobjeda i konačnog zlata. On čitatelje u knjizi, pisanoj kao napeti roman, samo vodi kroz tu priču uz pregršt nepoznatih detalja i emocija koje su otkrivali sami igrači. I zapravo na neki način ja sam njima ušao u intimu, jer to je nešto što su oni čuvali sa sobom i nosili. I znate, danas je moderno reći da su svi obitelj, ono, family što Dalić. Ura, oni su zaista ostali obitelji, oni su mnogi kumovi međusobno, prijatelji, ostali su obitelji za sva vremena i međusobno su se toga više manje sjećali, tako da je bio zapravo zanimljiv način kako kroz jednu anegdotu koju ti netko kaže, podsjetiš nekog drugog na razgovoru na neku drugu koju ti on ispriča pa doda ovo i on zna kakva je to bila zapravo banda jedna koju je trebalo držati pod kontrolom sa jednom radnom stegom i koliko su oni imali tog duha i karaktera. Gost promocije knjige Uvijek ćemo imati Portugal bio je Puležan dr. Stanislav Peharec, poznati svjetski somatoped koji je bio doktor hrvatske rukometne reprezentacije za vrijeme osvajanja najsjajnijih svjetskih odličja. Ono što je velika stvar, svi zaboravljaju da su to ljudi. To su takvi stresovi da je primjerice igrač uzme pred samo finale jedan apaurin ili dva apaurina. Ne? Mi bi svi zaspali, a oni tek se razbude da bi smirili, da bi odigrali. Linekse smo trošili, onako koje kažem, na šake. Imam slike gdje odlazimo u Ateni na olimpijadu, na finale. Sedam igrača bilo je povezano. Sudaca tražimo zaštitu jer nismo znali da ćemo završiti uopću utakmicu. I ono što je karakteristično za Portugal i Atenu, niko nikad nije završio svjetsku i olimpijadu da je od 8 utakmica 8 pobjedio, a gotovo sve smo gubili. I još kad bi vidjeli kada igramo, ne znam, sa Azijatima, kad nastave ranu utakmicu, igrači se već dopunski tresu. Pa di su mi čarape od onih pretprošle utakmice, jer sam onu utakmicu igrao dobro, pa daj, zakiselile su se. Je, ali ja samo njima dobro igram. Knjiga Uvijek ćemo imati Portugal otkriva kako je nastao Lino Červar, Ivano Balić, Petar Metličić i ostali rukometni velikani, a potom i kult rukometa u siječnju koji Hrvatsku prati do dan danas. I ono što ću vam kazati u slačionicu kad god bi ušli prva i druga generacija, prvo što su se dohvatili telefona, šta kaže ulica, šta kažu susjedi, šta kaže ovaj. Nikad nije bilo govora o premijama, ja ću vam kazati, ni jedna ni druga generacija nije dobila nikakve premije, nikakve novce. Znači sve su odigrali bez i novaca, Atlantu smo završili sa minusima u džepu svi. Znači više smo potrošili za telefone nego što smo dobili. I počevši svih igrača, znači niko nije igrao za novce nego je igrao za slavu i jedino što ih je nosilo, šta kaže ulica, je li bilo veselja. Peharec je kazao kako je jedini medij koji danas može pomoći roditeljima u odgoju djece i da usmjerimo djecu k pozitivnim vrijednostima je sport i sportska literatura u kojoj su prikazane priče živih junaka. Sanjinu Španoviću je inače ovo druga knjiga, a s privijencem Zeko biografija Velimir Zajeca postavio je visoku ljestvicu očekivanja od čitatelja, pruživši sjajno štivo o Dinamovoj legendi.